ja gledam tamo. Naš gost danas je kapetan duge plovidbe Ivan Knežević, stručnjak u pomorskoj industriji s 30-godišnjim iskustvom na brodovima najpoznatijih svjetskih tvrtki, autor brojnih znanstvenih radova, bivši splitski gradski vijećnik i još mnogo toga. Evo, ako bude vremena, gospodine Knežević, dobro nam došli. Lijep pozdrav. Prije nego odemo do daleke Kine, evo da vas pitamo kako kao dokazani stručnjak ocjenjujete sadašnje stanje u hrvatskoj brodogradnji, ponajprije evo u našem Brodosplitu. Pazite, ja sam jutros bio MZ tim i onda sam s druge strane se osvrnuo na brodogradilište Split. I kad vi vidite da se tamo ništa ne dešava, onda ste tužni, a ako me pitate još više i nesretni, jer u brodogradnji ima uvijek posla, uvijek će ga biti, a da li netko ima interesa da zapošljava ljude u Hrvatskoj, da li netko ima interesa da uništi ili ne uništi, ja smatram da postoje rješenja. Drago mi je što ste me pozvali u emisiju, drago mi je ploviti sa TV Jadranom, na Jadranu uvijek, i mislim pokrenuti inicijativu, idemo u spas Brodosplita, a to je da ćemo doći sa novim projektima, sa financiranjem, sa tipovima brodova. To zna i vlada Republike Hrvatske, to zna gospodin Milanović, to znaju svi gore. Prema tome, evo ga, idemo krenuti jednom. Ja mislim da smo 12-20 godina, svi smo se dovoljno odmarali da ne bi konačno krenuli u nešto što je potrebno i što je budućnost, ne samo za Split, nego i za širu zajednicu. Kao gradski vijećnik prije 10 godina, otprilike, sada evo, pretpostavljam kao gledatelj, rasprava sa sjednica aktualnog gradskog saziva, gradskog vijeća, ne znam, jel pratite preko naše televizije nekad imamo izravne prijenose? Ja smatram da danas, ako bi ste vi zamolili da pogledam to, ja bi vama rekao, vi želite da moje vrijeme prođe u ništa. Meni besmisleni govori koji se danas pružaju našim građanima je besmisleno. Mi moramo živjeti u gradu gdje nema sirotinje, gdje ljudi ne zaviruju glavom u kontejner, gdje se ne kupe plastične boce. Mi moramo postići jedno socijalan grad, grad sreće, da svi sa osmijehom izađemo na rivu, popijemo kavu i dalje da idemo prema svojim obavezama. Kad je riječ o brodovima, brodogradilištima, pomorcima, očito da ne idemo u dobrom smjeru po vama. Ma, pazite, za sve ima rješenje. I možemo u 6 mjeseci vratiti hrvatsku brodogradnju koja je bila prije 20 godina. Možemo graditi 12 do 14 brodova godišnje. Kažem vam još jednom, ponavljam, pokrenite inicijativu, odradit ćemo ovaj projekt, zaposlićemo 25, 30, 40 tisuća novih radnih mjesta i sam projekt koji je prezentiran u vladi Republike Hrvatske daje pozitivne rezultate, prema tome on je održiv i s njim se može krenuti. Prema tome, evo, tu ste vi, pomozite. Dobro. Ne meni, građani. Evo, svakako je vrijedno za razmisliti. Zalagali ste se da vlasnici novoizgrađenih brodova budu domaća brodogradilišta. Zalagali ste se za osnivanje pomorske banke, čime bi se država zapravo rasteretila subvencija. Evo, možemo zaista kazati da ste imali dosta logičnih, stručnih razmišljanja. Što mislite sada iz ove perspektive? Jeste li preumranili tada sa tim idejama? Ili je nešto drugo bilo? Ja sam vam nedavno poslao mogućnost suradnje Pomorskog instituta iz Splita. Ja sam izvršni direktor, i Hyundaiju. Jer smatram da još u pomorskoj industriji, brodograđevnoj industriji, nije se iskoristilo sve što bi se moglo iskoristiti, a posebno u financijskom profitabilnom dijelu. Tako da smatram ovaj projekt koji sam ponudio, taj projekt je perpetuum mobile. On je beskućan. Zamislite vi kao u tom projektu, ne samo uz radna mjesta, možemo graditi stanove, možemo imati liječničku skrb za radnike da ne plaćaju ni participaciju itd. Znači, u projektu ima puno novaca. Želimo osnovati banku da bi imali jeftin kapital, da ne bi mi davali nekim nepoznatim danas financijskim institucijama 5%, 6%. Mi možemo
raditi na 1%. Mi kad radimo danas jedan projekt na 1%, profitabilnost je neupitna. Evo, koliko nam bude vrijeme dozvoljavalo, sad ćemo skoknuti do najmnogoljudnije zemlje s ekonomijom koja je još uvijek u usponu. Kako funkcioniraju Kinezi kad je brodogradnja, pomorstvo i opće gospodarstvo u pitanju? Koliko ste uspjeli saznati na licu mjesta u gotovo 4 mjeseca? U 113 dana, valjda onaj 13. dan nosi neku sreću za hrvatsku simboliku, brodogradnju. Ne znam mene, za hrvatsku brodogradnju i hrvatsku državu. Pazite, kad sam došao, sletio u Nanjing, to je grad u kojem su bile olimpijske igre, ja mislim, i tako dalje, onda sam vam ostao fasciniran. Sjeli su me u ogroman automobil, kakav ja ovdje u Splitu u Hrvatskoj nisam vidio. Onda imate 6 traka. 6 traka idete. Tako da, čim sam došao, prvi dojam je fantastika, nešto nerealno. Nesvakidašnje, čist grad, uredan, cvijeće, red, pa mislim... Bajkovito, je? To mi je bilo ono fascinantno, to je bio onaj prvi utisak. Nakon toga sam vidio kako je, recimo, organiziran autoput. Mi imamo priču, ljeti Lučko, 15 km, ludilo, pa mi ne znamo. Tamo smo prolazili manje od jelića sekunde, prolazi automobil i plaća račun. Pa ja ne znam što se ovdje dešava. I onda smo išli dalje i onda sam vam došao, kako je bio to jedan znanstveni rad, bio sam smješten na katu jedne vile od 150 metara kvadratnih. Kad sam ušao u taj apartman, stan, kako god hoćete, flat, ostao sam vas sebe jednoj novoj arhitekturi, jednom novom poimanju, jednom drugačijoj kulturi življenja. Mislim, zaista, nemam riječi, ne mogu to opisati, to nije moja struka, ali zaista. Da ne pričamo o kanalima, o vrtovima, o stablima itd. Znači, sve što sam doživio bilo je fascinantno. U gradovima ću vam reći kad sam došao, ne plaća se parking, možete parkirati gdje hoćete, nema pauka. Imate mnogo stvari koji su odjedan put su mi promijenili moju svijest kad sam tamo došao. I onda su počeli ti naši znanstveni radovi, odlazilo se, putovalo. Recimo, putovalo se svaki dan 25 km. Ta cesta vam je bila čista kao vaš studio. To je nepojmljivo. Ja sam čovjek koji sam obišao cijeli svijet. Ostao sam zaprepašćen čistotom, redom itd. A što se s Kine može preslikati na Hrvatsku? A da ne zagadimo ni kopno ni more, da zadržimo dobre turističke rezultate? Ja smatram da moramo postići to da ljudski faktor, to je element, mora početi gurat. Naprosto u Hrvatskoj se on ne gura, nego se odgurava. Pazite, u Hrvatskoj vam se 20 godina provodi jedna teza o poduzetništvu, o inkubatorima. Pazite, svijet nema milion ili milijardu genija u gospodarstvu. Mi moramo imati nekoliko centara ili holdinga koji će onda naručivati dijelove i sklopove i koji će prodavati holdingu. To danas, recimo, u Kini imate poslovne susrete, gospodarske susrete i oni zaista imaju volju i želju. Pazite, njihova država, mi kažemo komunistička država, možete ona zva kako god hoćete, to nije bitno, ali država ima interesa da financira projekte i država ima interesa da gura projekte i država stoji iza kineskog gospodarstva. Pa nije za ništa kinesko gospodarstvo danas broj jedan na svijetu. Ne može jedan poduzetnik, nećemo imena ni iz našeg grada, ni iz naše države, napraviti neko čudo. On radi nešto za sebe, usitno. To nije dobro za zajednicu. Turisti su kod nas uglavnom zadovoljni gastro ponudom. Jeste li vi bili zadovoljni njihovom ponudom? Jesam. Reći ću vam, i lijepo je što me pitate, uživao sam u njihovoj hrani. Mogu vam sad malo ispričati ako imate vremena kako sam se družio. Odlazili smo vrlo često vani, išli smo u hotel sa 4-5 zvijezdica, reću vam i cijenu i sve tako, da neka ljudi ne misle da lažem jer mi to nije smisao. Imate švedski stol koji košta 80 kuna. U tom švedskom stolu nema šta nema,
znači od lososa, sušija, školjki i tako dalje i tako dalje, plus vino, gusti sok ili pivo besplatno. I znate što je sad zanimljivo? Na stolu oni donesu jednu malu zdjelu, punu vode, a doli gori vatra. Onda vam oni, kao mi, ne jedu salatu na onaj način, nego oni salatu stavljaju toplu vodu. Znači, svu onu verduru oni ne jedu kao mi, nego sve to ide u toplu vodu i onda to skuhaju ispred sebe. Svako ima svoju tu, kao svoj tanjir, jel? I svatko vam to kuha za sebe i onda se dodaju razni ti umaci njihovi i tako dalje. Tako da je hrana fenomenalna. Ja mislim da sam jeo rižu u kojoj je vrijednost kilo oko 200 kuna i više. A to je, mislim, to je zaista prekrasno i mogu vam sada nešto reći što će biti zanimljivo za vaše gledatelje. U državi od 1,5 milijardi stanovnika pili smo to vrijeme vina iz cijelog svijeta. Ok, bilo je najviše francusko. Onda sam jednom prošetao u jedan veliki supermarket i došao sam do police vina. Imate vina iz cijelog svijeta, samo ne iz Hrvatske. Njemačku, Kolumbija, Čile, Francuska, Belgija, Njemačka. Samo nema jedne boce. Ja sam htio moje domaćine da ju počastim. Nije bilo šanse da vi nađete bocu hrvatskog vina. Ako Hrvati ne mogu prodati u zemlji od 1,5 milijardi stanovnika kontejner vina, onda ne trebaju se ni baviti vinogradarstvom. Vuče li vas ponovo otići u Kinu? Vuče. Ima još nešto, a ne znam, mogu li biti slobodan pa reći. Izvolite. Zatražio bi čak i politički azil. Eto, toliko je dobro. Reću vam zašto. Pokušao sam taksisti ostaviti napojnicu. Nema šanse. Oduševljen sam. Vjerujte mi da zaista to mito, ta prokleta korupcija, mislim da je tamo nema. Da li je strah, da li je vladavina prava, što je da je, ali to funkcionira. Znate. Eto, mislim, to je ono što... A još ću vam da vam dodam. U gradu, znate kako sam u Kini doživio Evropu? Najprije nisam vidio niti jedno polovni automobil, tako da vam uporedim. To nema ni Amerika, to nema Evropska unija, to nema Južna Amerika, to nema nitko. Niti jedno polovno auto. Sve vrste evropskih automobila sam vidio na ulici, znači Peugeot, Citroen, Volkswagen, BMW, Volvo i tako dalje i tako dalje, da ne reklamiram tu industriju. I to vam je dokaz kako se tamo živi. Tamo je, navodno, sada sa ljudima kojima sam pričao, prosjek je plaće 1000 dolara, to je 7000 kuna. Dakle, imali bi se po mnogo čemu ugledati. Ima. Hrvatska ima puno toga može napraviti. Hrvatska može puno toga dobiti. Može puno toga i profitirati. Ali treba se pokrenuti. Nisu Kinezi. Pazite, nisu Kinezi. Pazite, još nešto. Jedini problem je bio jezik. Prema tome, ako Kinezi bez jezika mogu napraviti gospodarsko čudo, a mi danas koji učimo u školu, naša djeta, studenti već koji jezu, pa govore po nekoliko jezika, znači mi možemo učiniti mnogo više, a trebamo stvoriti uvjete. Ja smatram da država ne stvara uvjete, država nema interesa. I još ću vam nešto reći, možda je dobro da rečem. 20 godina pljačkala se cijela kugla. Došlo je do promjene međunarodnog poretka. I što danas imate? Danas imate grupu bogatih i onda svaki dan kako su vama, kad idete vi i vašem gospodinu i svima nama, idemo stalno negdje na tržnicu ili u prodavnicu i vidimo iz dana i dan su sve veće cijene. Povišavajući cijene artikala i proizvoda, stvara se basnoslovno, beskonačno, robovlasničko, sirotinsko društvo. To još nitko nije prepoznao i to je velika opasnost od zala koje se u skoroj budućnosti mogu dogoditi. Nestali smo iz socijale, a to nije dobro. Ostanimo do kraja razgovora. Evo, u Evropi. Jeste li još uvijek predsjednik Paneuropske unije, Split?
Nisam više. I predsjednik Hrvatsko-švicarskog društva. To jesam, tu sam vrlo ponosan. To je zato, to je jedna prekrasna država, znamo svi šta je. I na kraju koja nikada nije imala nikakve pretenzije prema našoj državi. I iznad svega ja to poštujem. I mislim da je to nešto što se ne može ničim platiti za imati tako dobre, skoro pa prve susjede. Još ste uvijek izvršni direktor Pomorskog instituta u Splitu. Pomorski institut u Splitu. Pomorski institut u Splitu radi, imamo projekte. Radimo sada još na jednom projektu, očekujemo datum odlaska u Zagreb, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspjeti, da li ćemo postati bar malo mali Kinezi i da se konačno nešto dogodi. I sad smo na putu da započnemo suradnju sa Kineskim znanstvenim centrom za brodogradnju i mislim da imamo dosta elemenata, pogotovo Fakultet elektronike brodogradnje, strojarstva može mnogo toga učiniti, a posebno mogu prodati dosta vrijedne opreme za brodograđevnu industriju. Gospodine Knežević, kad se drugi put vratite iz Kine ili iz neke druge udaljene točke na planeti, svakako nam se javite. Dobro, šteta što niste znali da sam već bio u Vijetnamu prije toga, isto znanstveno. A eto, još jedna povoda. Imate još nešto za kraj. Dobro, evo, kratko za kraj. Bilo mi je najautentičnije. Sjećate se onog plavog autobusa na kojem je pisalo Brodograđevna industrija Split. Danas imate u Kini, ali piše Brodograđevna industrija Kina. Eto, vidite kako se u malo vremena puno toga promijenilo. Nažalost, na našu štetu, pogotovo za naše ljude koji su na birovu, koji su ostali bez jedne posla. Brodogradnja je jedna savršena umjetnost, jedna tradicija, jedno umijeće. I sad su ti ljudi što radi? Nigdje ništa. Ima li nade? Ima. Vaša inicijativa, naši projekti, ostaćemo zapamćeni. Ko bude poštivao, nek poštuje, ko neće, svaka čast. Dobro, evo, možda nam zaživi ovaj projekt. Tu smo, uvijek smo tu. Imate broj telefona, imate sve kontakte i bit će nam drago. Dobro, gospodine Knežević, hvala na gostovanju. Hvala i vama.